stvarno je bilo zadovoljstvo da uopšte sa mladim sportistima pričam na temu što su to vrijednosti i vrline u okviru sporta. Ono što smo prepoznali za sportski klubovi jesu važna mjesta, pored porodice i škole, i zaista su bitni kao mjesto u kojima će mladi ljudi, odnosno djeca, razvijati vrline i vrijednosti koje će biti bitne i na individualnom i na timskom nivou. NLB banka će nastaviti sa ovakvim i sličnim inicijativama, podržavajući različite klubove kroz projekat Sport za mlade sa željom da budemo tu za decu i da im pomognemo da od najranije dobi razvijaju zdrave stilove života i razvijaju neke zdrave životne navike. Na taj način da budu najbolji klub u kojem treniraju. Ova radionica danas je pokazala da su nam vrline bitne, zajedništvo, poštovanje, povjerenje i stvarno su i to pokazali.